protiv koga se čini nasilje. Kad su ga njegovi sledbenici, ashabi, pitali, mi ne shvatamo kako da pomažemo onima koji čine zulum, to jest nasilje. On je odgovorio, tako što ćete ih zaustaviti. To je pomoć njima. Dakle, kad jedan narod čini nasilje drugom, ostali narodi su dužni da ih zaustave ako oni neće da sklope mir. Isto tako, Islam nas uči da smo dužni voljeti svoju domovinu. To je dio imana, to jest vjere. Domovina ne podrazumijeva samo islamsku državu, nego zemlju gdje čovjek živi. Znači, jedan musliman ne može praviti nered ili smutnju u svojoj domovini bez obzira da li živi u muslimanskoj ili nemuslimanskoj zemlji, nego mora voljeti zemlju i ne kršiti njene zakone. Treći princip za utemeljenje mira je nema prisile u vjeri. Mi smo protiv svih vrsta nasilja u islamu, zato što je to protivno učenju islama. To znači da ne smijemo svoje vjerovanje širiti silom, niti kome silom zabranjivati da vjeruje u ono što on želi ili silom menjati nečiju vjeru. U suri Al-Bakara, sura 2, 257 aje, časnog Kurana, Allah kaže: nema prisile u vjeri. Sigurno se pravi put razlikuje od zablude. Ovaj ajet jasno zabranjuje muslimanima da upotrebljuju silu kako bi nemuslimane preobratili u islam. I također navodi razloge zašto sila ne treba biti korištena u ove svrhe. Te kaže da istina očito ističe naspram zablude, da nema opravdanja za upotrebu sile. Islam je očita istina. Prema učenju islama, vjera je privatna stvar između osobe i Boga. I svaka osoba je slobodna prilikom izbora svog vjerovanja. A ako neko ima vjerovanje koje se protivi miru ili stvara nered u državi, onda država ili zakon imaju pravo da ga zaustave. A vlada nema pravo da se upliče ni u čija vjerovanja, nego treba svim građanima osigurati slobodu izbora vjere. Četvrti, vrlo važan princip za mir kojim nas Islam uči je o oprostu, to jest nepoduzimanju osvete. U ranoj historiji Islama muslimani su prošli kroz najokrutnija proganjanja od svojih neprijatelja i bili su mučeni i ubijani najokrutniji mogući način, samo zato što su prihvatili Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. 3 godine su muslimane držale izvan grada, potpuno ih bojkotujući, i nije im bilo dozvoljeno da kupuju hranu i nešto slično. To je bio vrlo težak period, te su neki muslimani i umrli uslijed ovih patnji. Na kraju su neprijatelji skovali plan da ubiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ugaze Božje svjetlo. Onda je on napustio svoj najdrži grad i selio se u Medinu. Međutim, ni onda ih ti ljudi nisu ostavili na miru. Daleko od njihove domovine, neki su ih napadali da bi potpuno uništili islam. Onda je Bog dozvolio muslimanima da se brane. 13 godina nikada se nisu osvetili, niti zlom uzvraćali zlo. Tome nije bio razlog njihova slabost, jer su u kasnije jako slabi, ipak odnijeli pobjedu nad svojim neprijateljima. Razlog tom neuzvraćanju bio što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio strpljenju, sabru. Sve bitke koje je poslanik vodio bile su odbrambeni ratovi ili ratovi za slobodu vjere. Svi ovi ratovi pokazali su da muslimani nikada nisu pobjedili svojim oružjem ili svojom brojčanošću, nego su pobjeđivali samo uz Božju pomoć. Na primjer, u bitci na Bedru muslimana je bilo 313 neopremljenih, neiskusnih u ratovanju. A protiv njih je ratovalo 1000 ljudi, iskusnih ratnika sa punom ratnom opremom. No muslimani su za Allahovu pomoć za nekoliko sati izvojevali pobjedu. U vrijeme pobjede nad Mekom, kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku i imao vlast nad svim Arapima, i kad je imao moć i mogao kazniti sve ove ljude koji su dugi niz godina činili toliko okrutnosti prema nevinim muslimanima, on nije izvršio nikakvu osvetu. Svima je oprostio. Čak im je dozvolio da nastave živjeti sa svojom starom vjerom. Prema tome, potpuno su pogrešne optužbe da se islam širio sabljom. Islam se uvijek širio kroz svoja prelijepa učenja. 5. princip
za uspostavljanje mira, kako nas uči časni Kur'an je, da na tuđ imetak i bogatstvo ne gledamo s pohlepom i osvetom. Ovo je jedan od razloga stvaranja nemira u svijetu i predstavlja veliku opasnost svjetskom miru. U suri 20:132 Allah kaže: ne pružaj svoje oči za onom privremenom koristi koju smo mi dali nekim grupama od njih za ljepotu ovozemaljskog života, da ih time iskušamo. A opskrba gospodara tvoga je bolja i trajnija. Bog je nekim narodima dao više, a nekim manje bogatstva. Šta god je Bog podario jednoj naciji, ona treba to koristiti, a ne krenuti da silom uzima teritorije drugih država ili ekonomiju druge države. Ima pisaca koji pišu knjige o tom kako mogu doći do bogatstva drugih naroda. Kad bi ovi ljudi više razmišljali o tome kako da pomognemo drugim nacijama, kako možemo služiti čovječanstvu i kako možemo koristiti svoja bogatstva koja imamo, onda bi ovaj svijet bio kao dženet i na njemu ne bi bilo gladi. 6. vrlo važan princip za mir je princip apsolutne pravde. O tome časni Kur'an kaže u suri Al-Majda, sura 5, ajet 9: o vjernici, budite čvrsti radi Allaha, svjedočite u ime pravde i nemojte da vas neprijateljstvo nekog naroda navede da postupate nepravedno. Budite pravedni, to je najbliže bogobojaznosti. I bojte se Allaha. Zaista Allah uvijek obavešten onom što vi radite. Prema ovom ajetu, Islam naređuje da činimo pravdu čak i svojim neprijateljima. Da se sve nacije ophode prema drugim pravedno i nastoje biti od koristi drugima, situacija bi bila mnogo bolja i bilo bi mnogo više mira. U skladu s učenjem Islama, ljudi će i nagradu i kaznu dobiti na drugom svijetu. Ali, ako na ovom svijetu bude nasilja i nepravde, onda postoji Božji zakon koji kaže da će ti ljudi dobiti kaznu i na ovom svijetu. Čovječanstvo još nije zaboravilo prvi i drugi svjetski rat. Vjera nije bila uzrok ovim ratovima. Oni su vođeni iz drugih razloga. 7. princip mira je zabrana kamate. Odnosno način zarađivanja novca na nevolji drugih, većinom siromašnih. Upozorenje u časnom Kur'anu o ovom kaže: nemojte uzimati kamatu, jer će onda međunarodni mir biti u opasnosti. Uzrok sadašnje ekonomske krize je zarada od kamate. Na kraju će prema učenju Islama stvarni mir biti utemeljen jedino kad se svijet okrene svom stvaraocu i čovječanstvu, to jest kad ispunimo obaveze prema Bogu, da samo njega obožavamo, i kad ispunimo obaveze prema čovječanstvu, da služimo ljudima. Tek onda će na ovom svijetu vladati mir. Nama nije jasno kako čovjek može tvrditi da vjeruje u Boga, a zapravo mrzi njegova stvorenja. To je isto kao kad čovjek voli slikara, a mrzi njegova djela. Još jedan važan doprinos Ahmedije džemata svjetskom miru je ispravno tumačenje Kur'ana. Upravo je to razlog što neki pojedinci čine djela koja su u islamu potpuno odbačena. Jedan takav primjer jesu samoubilački napadi. Ovo se u potpunosti protivi učenju Islama i časnog Kur'ana. I časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nikada nije obavio dženazu takvim ljudima. Mi s ponosom ističemo da za više od 100 godina postojanja naše zajednice nijedan sledbenik Ahmedije džemata nikada nije počinio nijedan nered bilo gdje u svijetu. Nas svi znaju kao ljubitelje mira i kao one koji propagiraju toleranciju. U čitavom svijetu naš džemat služi čovječanstvu koliko imamo mogućnosti. I premda nije bogat, mi imamo fondove od članarina, te s ovim novcem ostvarujemo dosta korisnih ciljeva. Pomažemo na razne načine svim ljudima svijeta, gdje god i kad god je to potrebno, bez obzira na njihovu vjeru, boju i rasu. Ja vjerujem da su svi danas prisutni došli sa željom da pomognemo put mira. Nadam se i vjerujem da ćete svi odavde prenijeti poruku mira koju ste ovdje čuli i da ćete slijedeći i poštujući istinu
spoznati naš doprinos i zalaganje za mir u svijetu i pomoći služenju čovječanstvu. Zakon.